Kažu da su u laži kratke noge, ali istina je zapravo kad lažemo da naše cijelo tijelo vrišti i odaje nas u muljanju. Neki možda lažu bolje, neki lošije, ali svima je zajedničko da neverbalno odaju znakove po kojima dobro utrenirano oko može prepoznati laž. Dali smo zato stručnjacima da proanaliziraju jednog od poznatijih lažljivaca, čovjeka koji je lagao kako bi skupio donacije. A dodatan dokaz da nas tijelo izdaje, testiranje je na poligrafu. Izrazi lica, pokreti ruku i nogu, položaj tijela. Sve to čini naš neverbalni govor koji komuniciramo od rođenja. Ključna razlika je što tijelo ne može lagati. Koliko god se trudili muljati verbalno, odaće nas neki izdajnički znak.